mora održati u zatvorenim prostorima. Zapravo sam strašno ushićena i radosna jer doživjeti 8. godinu u ovim nedaćama, ovim čak i nevremenima koje smo imali, to je strašno bilo teško. Plivali smo sve moguće stilove. Na radost mnogobrojne publike, napokon prekrasni ambijent terase Vile Banac u dnu Cavtatske vale s pogledom na večernji Dubrovnik. Impresionirani smo nastupom u Cavtatu, ambijentom, publikom. Nastavak je ovo naše vrlo uspješne suradnje s pijanisticom Ivanom Marijom Vidović, koju njegujemo već godinama. Uživamo ovdje. Albanski glazbenici česti su gosti mnogih svjetskih pozornica. Kao ansambl djeluju već 15 godina, a uz klasičnu repertoar im uključuje i perjanice albanske folklorne glazbe, koja je unatoč svojoj ljepoti i eleganciji izvan granica te zemlje i dalje nedovoljno poznata. Hrvatsko narodno kazalište